spava. Našem gradu je potrebna energija, poštenje, sloboda struke. Znate šta, našem gradu je u stvari potrebno malo više vedrine. Našem gradu su potrebni osmisi. Kada preuzmem odgovornost za vođenje našega grada, zajedno sa svojim timom, neću dopustiti da iti jedan naš sugrađanin spava na ovako strašnim mjestima. Rijeka ne može biti grad za jednake i za jednakije. I sve što mogu učiniti, a kao gradonačelnik mogu itekako mnogo, napravit ću da u našem gradu beskućnici imaju mjesto na koje mogu boraviti, na koje mogu spavati kao ljudi. Mjesto dostojanstveno za svakog čovjeka.